nešto što je zajedničko. Postoji jasna stvar stanovite razlike, ali što je zajedničko za ovih 10 godina i Račanove i Sanaderove vlade, odnosno u ovome. A to je nešto što, nažalost, je činjenica, bez obzira što narod je mislio i očekivao drugčije. A to je da od Račana do Sanadera su govorili da nema alternative ulasku u Europsku uniju i da su se u tom smislu te pozicije izjednačile i naprosto takmičile u tome kako će ugoditi europskim moćnicima. To je išlo toliko daleko da je čak kardinal Bozanić morao reći da taj podanički mentalitet nije nešto što je prihvatljivo. I o čemu se ta radi? Ta pozicija naprosto Hrvatsku nije dovela u Europsku uniju. To podilaženje Europi nije unijelo više reda u Hrvatsku, nego je donijelo više nereda i kaosa. Istina jeste da je ova recesija izvana dovedena, ali je isto tako istina da ta recesija nije kriva zašto mi smo sa 7-8 milijardi eura vanjskog duga 99. došli sada na preko 40 milijardi. To je znači jedna politika koja je rezultat odricanja od onoga stava predsjednika Tuđmana odlučimo sami o svojoj sudbini, odnosno mi ćemo sami odlučivati o svojoj sudbini. A koliko utjecaj međunarodnih silnica na naše područje, a samim tim i na Republiku Hrvatsku, doprinosi ovakvoj jednoj situaciji? Jer mi se ipak čini malo providnim da je baš Slovenija ta koja koči pregovore ulasku u Europsku uniju, s tim da će oni pokušati tu svoje apetite u svakom slučaju zadovoljiti što više mogu, imali iza toga i nešto drugo. Što je s tezom koju će često iznijeti i Tomac i Lošo i brojni drugi analitičari, u kojoj se kaže da će ovaj prostor u jednoj grupi ići u Europsku uniju i to neće biti punopravne članice, nego će dobiti poseban status. Gledajte, prvo, to je jedna činjenica na nešto što ja upozoravam već 10 godina, a to je Europska unija nije humanitarno društvo, to je kartel interesa. I jasna stvar da oni vode računa o svojim interesima. S druge strane, ali opet međusobno nisu to tako jedinstveni kako se želi prikazati. S druge strane, taj jedan koncept Zapadnog Balkana znači postoji od 95. 6. godine, to je ono čemu se predsjednik Tuđman suprotstavljao i zašto su išle sve kritike prema njemu. Jasna stvar da Slovenija, ovo što ste pitali, nije tu samostalni igrač, oni su se zaigrali preozbiljno, pa su htjeli čak i ulazak Hrvatske u NATO osporiti, pa su dobili po prstima. Ovdje sa Europskom unijom tu su imali jaču pozadinu, međutim ja vjerujem da će se i to deblokirati ne zbog Slovenije, ne zbog Hrvatske, nego zato što veliki ne žele da im bilo mali, bilo u Europskoj uniji, da im neko ko je o svom kapacitetu demografskom i gospodarskom kao jedan europski grad. Da, čak i manje. Da im može blokirati njihove planove i projekte, tako da vjerujem da će oni to naći načina da deblokiraju u skoroj budućnosti. Ali činjenica, ovo što ste pitali, to nije stav, mislim nije igra samo Slovenije. Ne? Dakle, to je ipak igra iz velike kuhinje. To su veliki igrači koji naprosto žele, ali su postigli svoje, postigli su to da su se zapravo sada izjednačili u javnosti, više niko ne postavlja pitanje da li Beograd i Zagreb, odnosno Hrvatska i Srbija trebaju ući u Europsku uniju, pa sad imate čak izjave Tadića da on podržava i podupire da Hrvatska uđe u Europsku uniju. Sad, onaj moj termin ponovne tuđmanizacije Hrvatske, kakav bi prema vašem sudu i ukoliko ste vi bili hrvatski predsjednik ponovno, kakav bi zauzeli stav kad je u pitanju međunarodna politika kakvu je vodio predsjednik Mesić? Očito da tu ima svega i svačega.
potpuno je suprotna od onoga što je radio njegov prethodnik, pokojni hrvatski predsjednik i prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman. Pa gledajte, to je očigledno jasno da je ta politika se potrošila, da je dovela do tog gospodarskog jednoga i financijskog kraha, da su ovi svjetski procesi samo to ubrzali a što je važno naglasiti, nema šanse da se izađe iz gospodarske krize, jer je ta gospodarska kriza morala, znači kriza korupcija i ovo što imamo u Hrvatskoj, kriza morala i kriza vrijednosti na kojima je stvorena Hrvatska država. Pojednostavljeno rečeno, mi se moramo vratiti na poziciju da odlučujemo sami o svojoj sudbini. Hrvatska jeste Europa, Hrvatska je integralni dio Europe, ali Hrvatska upravo mora na prvom mjestu imati svoje nacionalne interese i na temelju toga potpisivati ugovore. Ako su je u interesu, onda će ih potpisati, ako nisu, onda neće. Prema tome, da ilustriram to, kad je u pitanju ZERP je nama u interesu, pa smo trebali i potpisat ćemo, odnosno proglasit ćemo ZERP ili ćemo proglasiti još, po mom mišljenju, gospodarski pojas, što je još važnije i ovo. To govorim samo kao ilustraciju. S druge strane, Hrvatska, moderna Hrvatska, gospodarski uspješna Hrvatska nije moguća bez zajedništva sa iseljenom Hrvatskom. Nemate tog primjera danas u svijetu od Irske. Irska je napravila veliki razvoj zahvaljujući svojoj irskoj zajednici u Americi. Modernizacija Kine se može učiniti, to oni imaju već 15 godina najveću stopu rasta u svijetu. Da, mašili su Ameriku i 70. Sve jasno, ali zahvaljujući američko-kineskoj zajednici, odnosno kineskoj zajednici iz Amerike, da ne spominjemo Izrael, da ne spominjemo stvaranje Hrvatske države. Prema tome, to nam je uvjet iz ekonomskih, iz gospodarskih, iz kulturnih, demografskih i političkih razloga. S druge strane, Hrvatska opstojnost i ravnopravnost Hrvata u Bosni i Hercegovini nije moguća bez potpore hrvatske službene politike, a Hrvatska ima kao potpisnica međunarodnih sporazuma u BiH ima ima obvezu prema Hrvatima zbog ustavnih odredbi i ima razvoj Hrvatske i Bosne i Hercegovine ne može se planirati ako se ti planovi međusobno ne usklađuju u određenim segmentima od prometa pa nadalje. Prema tome, ja sam rekao svoju poziciju, mislim da je ona poznata. Da. Hrvati u Bosni i Hercegovini da bi bili konstitutivni, ne samo formalno nego i stvarno, treba imati svoj entitet kako god se on zvao. Da. Kako zaliječiti te rane koje su stvorene u proteklih 10 godina kada je kampanja predsjednika Mesića i bila utemeljena na omalovažavanju, blaćenju svega što dolazi od Hrvata iz Bosne i Hercegovine, posebice Hercegovine. Ja se trenutno ne mogu sjetiti nijedne situacije u kojoj je predsjednik Mesić posjetio Široki Brijeg, Posušje, Ljubuški, Grude, Međugorje, Kupres, Tomislavgrad, Livno. Dakle, taj čovjek je ove ljude iz ovog dijela svijeta Hrvate potpuno zaboravio. Ne samo da je zaboravio, nego znači to su čak bili i rasističke izjave koje su davane u kampanji njegovoj ovoj prvoj, a s druge strane onda išlo sve na uštrb Hrvata u Bosni i Hercegovini, ne samo u Hercegovini. To je jedna znači politika koja se može i mora promijeniti upravo zbog budućnosti i Hrvatske i Bosne i Hercegovine, odnosno Hrvata u Bosni i Hercegovini. Tako da tu mislim da su stavovi vrlo jasni. Nedavno sam čitao u Petrić je izjavio kako Srbija mora podržavati nema stabilnosti BiH bez potpore Beograda. Znači, međunarodni čimbenici to govore, a samo naša službena politika nije u stanju zauzeti tu isto takvu poziciju. Prema tome, jasno je, mislim, što treba